Studentica Fakulteta za medije i odnose s javnošću Sveučilišta u Dubrovniku, Sara Bagić, već 3. godinu za redom dobitnica je studentske stipendije. A ove godine prvi put dobitnica je i državne A stipendije za izvrsnost. Tako da sam jako ponosna ove godine što sam zapravo svojim radom i trudom došla do A stipendije i evo, drago mi je da sam dio ovoga kruga studenata i nadam se da ću i dogodine ovako isto. Stipendije su i odličan poticaj za studente kako bi ostvarili što bolje akademske uspjehe. I naravno da nama studentima svaka stipendija i svaka ovakva pomoć dobro dođe za sve ove troškove koje imamo tijekom studiranja, ali da i uz to imamo možda za nekakvo putovanje ili nekakvo druženje mimo fakulteta. A prijava je, ističe studentica Garbin, vrlo lagana. Taj proces je bio jednostavan, računali su se prosjek iz srednje škole, tako da stvarno nije bilo komplikacija. Samo jedan obrazac i to je to. Jedan od dobitnika studentske stipendije tijekom svog studiranja bio je i rektor Sveučilišta u Dubrovniku. Pa svakako da mi je pomoglo i rješavanjem izazova troškova stanovanja, svih drugih troškova koji idu uz studiranje. Omogućilo mi je i pristup i nekoj literaturi koju možda inače ne bih mogao, nekim drugim resursima, softverima, slično što mi je u tom trenutku trebalo, što mi u konačnici pomoglo u stjecanju kompetencija koje su mi kasnije bile od velike koristi u profesionalnoj karijeri. Studijsko putovanje uvijek je lakše uz pomoć stipendija, koje ne služe samo kao financijska potpora, nego kao i motivacija za što bolji uspjeh tijekom obrazovanja.